Čudnovate priče, službeni Foršpan. Pseći život je najbolji. Možeš trčati i skakati i kopati i hvatati i loviti i lajati i loviti. Ekipa? Ja sam Nina. Što radiš ovdje? Pobjegla sam od zlog čovjeka. Ne možemo pronaći Ninu, ali nije daleko odmakla. Gospođo, neću ponavljati. Ako skrivate naš primjerak, snosit ćete posljedice. Niš koristi! Trebao bih vas sve uništiti! Čudnovate priče. Možeš trčati i skakati i kopati i hvatati i loviti i lajati i loviti.